a do 24. veljače otvorena je izložba Boje i običaji mog zavičaja. Zajednička je to izložba članova udruge splitskih likovnih umjetnika Emanuel Vidovic i zagrebačke udruge željezničara likovnjaka Plavo svjetlo, postavljena u staroj gradskoj vijećnici u Splitu. Nakon Zagreba i splitska publika može vidjeti ovu zanimljivu izložbu članova udruga koji zajednički gaje ljubav prema likovnoj umjetnosti. Riječ je o dvijema najstarijim udrugama slikara amatera. Imate negdje oko 110 slika, radova, jel, ima i skulptura u drvu, željezu, ima i nešto keramike, ali uglavnom su slike u ulju ili akriliku. Jel. Pejzaži, zove se Boje i običaj mog zavičaja, zato što je ova udruga je u biti od Hrvatskih željeznica, koji su ne samo iz Zagreba, nego putem pruge, znači od Đakova do Knina. Tako da smo se svi našli u svojim zavičajima. Priča je počela u stvari kad je u Splitu održavan Hrvatski sabor kulture, tada smo se upoznali sa Emanuel Vidovićima, dakle sa vašim članovima, i krenuli smo u takvu jednu u stvari aktivnost. Izlagao je Emanuel Vidović u Zagrebu, a sada smo mi ovdje zajedno s njima u ovom divnom prostoru. Želja izlagača jest da ova izložba postane tradicionalna. Također, da je osim zagrebačke i splitske publike vide i zaljubljenici u slikarstvo i u drugim manjim mjestima, te da ona potakne stvaralaštvo upravo u tim mjestima.